Ni visoke temperature ne odvraćaju ljude iz cijeloga svijeta da se upute na za njih sveto mjesto, brdo ukazanja u Međugorju. I ova poljska obitelj koja odmor provodi na hrvatskoj obali došla je na jedan dan u posjet. If we are here, I think we believe it. Ako smo ovdje, onda vjerujemo u to. Teško je reći u što doista vjerujemo, ali ako smo ovdje, mislim da vjerujemo. Htjeli smo ovo vidjeti, pomoliti se, mislim da ipak ima nešto u ovom mjestu. Je li se prije 29 godina djeci ovdje uistinu ukazala Gospa, trebala bi utvrditi Vatikanska komisija. Papa je prije 6 dana objavio da vidioce poziva u Vatikan čim završi odmor u Castel Gandolfu. Tamo će odgovarati na pitanja povjerenstva i predati im Gospine tajne. Ja ništa o tome ne znam, tako isto čini mi se, ne znam ni vidioci, ja sam njih pitao, oni su tako, to nisu mogli ni reći da ni ne. Dakle, to je ipak privatna stvar, možda nešto bude od svega toga, ali ništa još nemamo službeno. Konačan sud crkve u ukazanju Gospe Međugorske biće donesen temeljem brojnih teoloških ekspertiza. Nakon gotovo 30 prijepora i sumnji, osnivanje Vatikanskog povjerenstva bio je najvažniji iskorak. On je označio suglasje crkvenih stavova naspram Međugorskog čuda. Međugorje čini se ipak i previše važno za crkvu, a da bi ga ona zaobišla. Unatoč tome što službeni Vatikan još uvijek nije donio svoju odluku, u Međugorje stiže svake godine sve više i više ljudi. Posebno je velik porast baš ove godine. A svi oni vjeruju u svetost ovog mjesta. Mi vjerujemo da je ovo sveto mjesto i zato smo ovdje. Sve je ovdje ako dođete i vjerujete u ovo mjesto i molite se, sve je moguće. Vatikan će odlučiti jer je Ivan Pavao II. Rekao da je Međugorje nasljednik Fatime. I sad je ovo birokratska stvar jer crkva to mora riješiti. Koliko uistinu stiže ljudi u Međugorje teško je procijeniti. Samo u lipnju ove godine podijeljeno je 182.500 hostija, što je za 23.000 više nego lani. Očekuje se da bi ove godine kroz Međugorje moglo proći barem milijun ljudi. Upravo oni, međugorskom čudu, daju pečat jednog od glavnih svjetovnih i teoloških misterija prošlog stoljeća.